želim se zahvaliti svima vama, nismo brojni, ali ove snimke ćemo staviti na društvene mreže pa ćemo i održati i prosvjed i znanstvena predavanja koja slijede iza. Želim vam se zahvaliti na vremenu, dobroj volji i snazi koju pokazujete u ovom otporu jer ste usprkos svim svojim svakodnevnim obavezama odlučili posvetiti vrijeme ovoj važnoj temi. Informirati se o tehnologiji koju 5G tehnologija može imati na vaše zdravlje, a to informiranje je osnova za donošenje osobnog stava o tom predmetu na argumentiran način. Radi se o budućnosti naše djece, cijelog našeg prirodnog okruženja, biosfere. Radi se o vrsti društvenog, ekonomskog i financijskog okruženja u kojem ćemo sutra živjeti i o našim temeljnim ljudskim slobodama. Nagovještaju se sveopća kontrola, očitanje biometrike na svakom uglu, očitanje vitalnih znakova svakog od nas dok rudarimo za Bitcoin, autonomna vozila, bezgotovinsko društvo, ukidanje miliona radnih mjesta. To znači da će vozila biti autonomna, neće biti taksista, bit će robokopovi, a ne policajci. Dakle, to su ideje, svijet kakvog su planirali u švicarskom skijalištu Davos i taj svijet pokušava ući na mala vrata pod izlikama nevidljivih neprijatelja. Virusa koji iskače iz svake pastete i ekonomskih elektromagnetskih zračenja koja ulaze ispod žita. Ovaj drugi, mada nevidljiv, ipak je mjerljiv i zato su naši znanstvenici danas tu. Da su argumentirani i temeljiti ne bi se moglo reći za one koji su u ime hrvatskog naroda donijeli odluke o implementaciji ove tehnologije bez našeg informiranog prestanka. U kolovozu 2019. godine GUP grada Zagreba je omogućio da se antene instaliraju ne kao do tada na 12 metara iznad krova zgrade koja je najviša u okruženju od 100 metara, nego da se spusti iznad bilo kojeg krova u gradu Zagrebu. Dakle, antene su došle blizu nama i mogu biti postavljene bilo gdje, i na škole, i na vrtiće, i na zelene površine, što do tada nije bilo moguće. To je bila samo predradnja, spontana, za ono što se dogodilo u kolovozu 2021. HAKOM je odobrio korištenje 5G frekvencija na 700 MHz, 3,6 GHz i 26 GHz nakon završene javne dražbe. Kao okvir za razmišljanje uzmite u obzir nekoliko činjenica iz svijeta. Prvo, 60 francuskih gradonačelnika i funkcionera je potpisalo peticiju za moratorij na 5G dok se ne istraže posljedice te tehnologije na biosferu. Drugo, grad Brisel je odgodio implementaciju 5G-a, pri čemu je ministrica zaštite okoliša izjavila da građani Brisela nisu pokusni kunići čije zdravlje mogu prodati za profit. Isto su napravili kantoni Ženeva, Vod i još neki kantoni u Švicarskoj. Američki sud u DC distriktu odlučio je 13. kolovoza 2021. u korist naroda i zdravlja. 5G nije implementiran i neće biti. Argumentacija odvjetničkog tima predvođenog Robertom F. Kennedyjem i Scottom McCullochom, odvjetnicima, je na 11.000 stranica temeljito istražila posljedice 5G-a tehnologije na zdravlju i biosferu. Sud je usvojio njihove argumente i 5G je odbačen. Našim zastupnicima to nije dovoljno dobro. Kako to? Po čemu su to hrvatski političari zaključili da moraju prednjačiti u implementaciji 5G tehnologije? Kako su zaključili da ne trebaju uzeti u obzir glas naroda u javnoj raspravi, peticije koje smo potpisivali, naše apele da se implementacija odgodi do temeljitije istrage? Kako to? Možda zato što se smatraju vlastodržcima, a ne zastupnicima. Mada su kao zastupnici izabrani od strane naroda. A možda zato što imaju i neke druge vlasnike za koje moraju raditi. Danas im poručujemo, vaši vlasnici nisu naši vlasnici. Stanovnici Hrvatske traže od svojih zastupnika, vas koji plaćamo, da mislite i djelujete na dobrobit svojih poslodavaca, hrvatskog naroda. A i ne samo to, uzmite u obzir zdrav razum, svoju djecu i unuke, njihovo zdravlje, prirodu, hranu koju im ostavljate u nasljeđe. Uzmite u obzir i pijetet prema žrtvama koje su pale za suverenitet ove države. Da li je to uopće potrebno reći?
Zajedno se nalazimo u okolnostima gdje nam na zaigran, zabavan način mainstream mediji i napadne reklame telekom kompanija tumače koristi od bržeg interneta. Pri tome, oni sustavno prešućuju činjenicu da bi optički kabeli riješili taj luksuz vrlo učinkovito i bezopasno. Je li slučajno da se nova tehnologija bežična gura pod svaku cijenu, da se nove antene instaliraju usred pandemije od 0 do 24 sata, da je to hitno u trenu kad je sve drugo stalo, te da o posljedicama 5G tehnologija na ljudsko zdravlje se radovi ne objavljuju u javnosti, a ima ih na stotine. Pitanje je jesu naši stručnjaci zaposleni u državnim institucijama i agencijama, da li oni istražuju zaista ili samo prepisuju zaključke, to jest naredbe EME, WHO-a i sličnih troslovnih agencija u stranom vlasništvu. Čemu ih onda plaćamo? Jer mi engleski znamo čitati, ali mi globalističkim igračima ne vjerujemo. Ne vjerujemo da rade u našem interesu, da im je u fokusu dobrobit hrvatskog stanovništva, da bi mi bili zdravi i svoji na svojemu. To jednostavno nije točno. Mi trebamo hrvatske stručnjake, trebamo da naše agencije počnu raditi svoj posao i objavljivati argumentirane činjenice o utjecaju EMF-ova na zdravlje i mjerenja na temelju kojih donose svoje odluke, odgovorne prema hrvatskim građanima i okolišu. Svi trebaju pri tome uzeti u obzir da su 5G tehnologija i EMF-ovi nastali u vojne svrhe, da se primjenjuju za kontrolu mase, da istraživanja na životinjama jasno pokazuju da se pomoću EMF-ova može manipulirati njihovim ponašanjem i kretanjem. I taman kad pomislite da ne može gore, može. Znate koja je razlika između optimista i pesimista? Pesimist kaže ne može gore, a optimist kaže može. I onda saznate koje su posljedice za ljudsko zdravlje, koliko je zapravo ta tehnologija koje maligne posljedice može imati kod djece, kod odraslih. Dakle, to su već stotine radova i mi ćemo ih rado, poveznice ćemo objaviti svugdje gdje bude ova snimka objavljena, tako da se možete dalje informirati o tome. Što se tiče ovog javnog obavještavanja mainstream medija, mnogo je neizvjesnosti, nejasnoća, informacija koje se ne publiciraju, neodgovorenih pitanja. Odlučuje se bez znanstvene, bez javne rasprave, metodama ispod žita, ispod stola, džonom u vrata i svim ostalima, a argumentirane rasprave nema. Zato smo danas ovdje. S nama su znanstvenici, vrhunski u svojim područjima, jedinstveni po tome što, osim što su specijalisti, su također i etični, uspravni ljudi koji u ovom moru dezinformacija i kaosa zadržavaju svoju vertikalu. Osim što imaju fokus na bitnim detaljima, imaju u vidu i veliku sliku situacije. To su ljudi koji znaju gledati kroz mikroskop, ali i kroz makroskop. Njihov interes je očuvanje biosfere i dostojne uloge čovjeka u njoj. To su stručnjaci koje trebamo, kojima smo zahvalni, što će nas danas nepristrano informirati i progovoriti u naše ime. U ime građana kojima je stalo prije svega do istine i dobrobiti svih stanovnika lijepe naše Hrvatske. Predstaviti ću sada govornike, naše znanstvenike, redom kojim nastupaju. Naš prvi govornik biti će Željko Škrinjar, rođen 1963. godine u Karlovcu, diplomirao na Elektrotehničkom fakultetu u Zagrebu. Zdravljem i utjecajem okoliša na zdravlje počeo se baviti nakon neobičnih zdravstvenih problema koje je osobno doživio, a koji su 2012. godine eskalirali do maligne bolesti najvišeg stadija i ozbiljnih kardiovaskularnih problema. S vremenom je počeo svoje zdravstvene probleme dovoditi u vezu s elektromagnetskim zračenjima, a potom je počeo obraćati pozornost i na neka druga događanja u okolišu koja utječu na zdravlje i život u cjelini. Autor je knjige Geoinženjering, klima i zdravlje, a objavljuje i na blogu zeljkoskrinjar.wordpress.com. Povezivanjem događaja u prirodi i društvu s vlastitim iskustvima i zapažanjima te strukom nastala je ova priča koju će nam sada ispričati. Poslušajte pažljivo. Molim jedan pljesak za Željka Škrinjara, našeg prvog predavača.
Hvala organizatorima i evo, na prilici da nešto kažem ovdje. Hvala vama što ste došli i evo, ovo je zapravo nekako moja priča, se moram zapažiti. Evo ga, tu svoju priču podijelio sam, ajmo reći, u 4 nekakva dijela, vremenski. 2007. godine u blizini prostora gdje sam radio instalirana je jedna bazna stanica. 2000. godine krenulo se sa instalacijom 4G mreže. Znači, ovo je jedna objava te portala o tome kojom dinamikom se to događalo. Znači, događalo se tijekom 10., 11. i 12. godine. Istovremeno, meni su se počeli, znači 2010. počeli javljati problemi. Najprije u obliku crvenila, pa pojava kvržica po tijelu i onda je to 2012. eskaliralo. Znači. Kako sam riješio problem? Pa eto, malo medicinski, malo prirodom, a zapravo naglasak sam čak stavio više na prirodu i mislim da je ona odigrala glavnu ulogu u toj cijeloj priči. I što je najvažnije, promijenio sam i lokaciju radnog mjesta. Da to nisam učinio, ja vjerojatno ne bi bio ovdje s vama danas. Znači, sad smo, ajmo reći, u nekom ovom današnjem vremenu, odnosno prošla je ova godina, krenulo se pak dalje s instalacijom, znači instalacijom telekomunikacijske infrastrukture, ovoga puta s 5G mrežom. Što ove neke osnovne značajke što se tiče 5G mreže, znači radi se o globalizacijskom telekomunikacijskom sustavu, u perspektivi o vrlo gustoj mreži baznih stanica, o primjeni satelita, spominju se čak brojke i do 100.000 satelita, znači u orbitama oko Zemlje. IoT koncept, Internet of Things, znači gotovo da neće biti uređaja koji nije u planu da se spoji na internet. A to znači onda i, naravno, pojačano zračenje svih tih uređaja. 1000 puta veća gustoća, znači uređaja nego kod prethodne generacije. Ono što je jako važno, viši frekvencijski opsezi, to sad otvara brojna pitanja koja nećemo, nažalost, imati vremena ovdje razmatrati. I beamforming, to bi bilo kao ono usmjereno, vrlo strogo usmjereno zračenje, znači fokusirano. I to je, znači, puno novog dodatnog zračenja u okolišu. Ovaj popis zdravstvenih problema koji se dovode u vezu sa izlaganjem elektromagnetskom zračenju, ima ih puno i gotovo da nema dijela tijela koji nije zahvaćen, znači ne trpi zbog izlaganja elektromagnetskom zračenju. Ono što je možda zgodno primijetiti, ne mora nužno ništa značiti, ali eto, dobro je primijetiti da je prošle godine, znači početkom 2020. godine, kad je krenula korona, ajmo reći kriza, istovremeno znači je krenula i ozbiljna instalacija 5G infrastrukture ili obrane. Znači, ali poklopili su se vremenski ta dva događaja. Sad malo da vidimo biološki što bi to, tehnički, ali i biološki što bi to moglo značiti. Znači, ovdje vidimo dva čovjeka koji putem svojih, znači, mobilnih uređaja i posredstvom bazne stanice međusobno komuniciraju. Vidimo da tu imamo neke valove, tako, elektromagnetske valove. Ono što je ovdje važno znati i primijetiti, da ti valovi prolaze i kroz prepreke, u ovom slučaju i kroz zidove, ako prolaze kroz zidove, prolaze i kroz naše tijelo. Zašto je to sve skupa važno? Pa zato što čovjek je isto elektromagnetsko biće. Znači isto funkcioniramo na nekoj električnoj, između ostalog, znači i električnoj i elektromagnetskoj osnovi. Jedan od najpoznatijih primjera za to je elektrokardiogram. Znači, ovako izgleda jedan ciklus elektrokardiograma. Kada se u okolišu pojavi nekako elektromagnetsko zračenje, valovi, polje, dolazi do međusobne interferencije. I
I šta se onda događa? Nakon nekog vremena zapravo danas mi smo prepravljeni hrpom, znači tom cijelim setom elektromagnetskih valova, polja, zračenja. Znači ono što je isto tako važno, da je čovjek i što se tiče svoje svijesti isto tako elektromagnetsko biće i da će znači elektromagnetska polja, valovi isto tako mogu, ovisno naravno o frekvenciji niskih područjima, utjecati i na našu svijest. E sad, neko bi rekao pa o čemu vi tu pričate, ali ja tu ništa ne osjećam. Moguće, znači nismo svi jednako senzibilni, odnosno senzitivni. Oni senzibilniji će prije, kod manjih razina zračenja, znači osjetiti to, imati posljedice i tako dalje. Međutim, kako zračenje raste, intenzitet elektromagnetskih polja, to će i sve više ljudi znači trpiti zbog toga. E sad ovdje imamo, znači slijedom tih nekakvih iskustava i događanja, napravljena su 3 mjerenja. Napravili smo zapravo jedan prijatelj i ja, znači mjerenja i snimili kako to izgleda u prirodi, u šumi, na periferiji grada i u samom gradu. Znači, pustit ćemo, znači, evo ne znam koliko će se čuti od agregata i od žamora, ali znači ovaj prvi video zapravo je snimka, ima zvučni, znači zapis, čuju se ptice u osnovi kako pjevaju. Znači evo, dobili smo malo i ptičeg pjeva ovdje danas. Sljedeća snimka je na periferiji, znači zapadno od Prečkog. A ova zadnja je kod point centra u Vrbaniji. Tako da, evo, znači, ne znam koliko ste obratili pozornost, u ovom trećem slučaju vrijednosti izlaze izvan mjernog područja samog uređaja. Znači, prelaze 2000 mikrovata po metru kvadratnom. Ovo dolje pak imamo jednu referentnu tablicu sa vrijednostima koje preporučuju nezavisni stručnjaci, znači koji se bave tim područjima i prema tome, znači, prema toj tablici, prema njihovim znači, mišljenju, sve ovo što je iznad 1000 mikrovata, znači upamtimo 1000 mikrovata, vrlo zabrinjava. Ovo je jedna situacija, znači jedno mjerenje u Samoboru na jednom rotoru, tamo blizu ulaska u grad, gore je 5G bazna stanica, znači to je Klara Toranj. I tu su u jednom trenutku izmjereno 113.000, znači 113 puta, skoro 114 puta više nego što je već ona zabrinjavajuća vrijednost preporučena od one organizacije. Dakle, ne događa se 5G samo kod nas, događa se i po svijetu. Evo, u Italiji se bore, znači sada zakonski se zapravo, evo, nekako ide na ruku, ajmo reći, teleoperaterima i podižu se vrijednosti do kojih se može ići, znači. Ali da ne mislimo da su izvori zračenja znači samo telekomunikacijska oprema, bazne stanice, naši mobilni uređaji, naši znači, uređaji kod kuće. Znači imamo tu još ponešto. Znači sjećamo se, znamo svi za radio, televiziju, znamo i da imamo doma wireless uređaje, znači mreže raznih generacija, znači da imamo i na tlu i u atmosferi, znači u orbitama oko Zemlje, znači satelite imamo, ali imamo još nešto, znači nekakve, zašto se govori recimo sam HARP sustavi, znači govori se da su to za eksperimentiranje, znači s atmosferom, znači. Međutim, to je tako što je on deklarirano, a ko zna šta recimo se događa još sve, a da mi niti ne znamo. Ovo je iz jednog dokumenta, vojnog, ajmo reći, američkih zračnih snaga iz 1996. godine u kojem se razmatra kako
postići to da se može vrlo kvalitetno kontrolirano upravljati vremenom. Znači, ovdje vidimo da se radi ovo 1 i 2 su znači nekako upravlja cijelom tom infrastrukturom. Pod brojem 3 se vidi da se radi o jednom globalnom zapravo efektu na tlu i u atmosferi, naglasak je na komunikacijama, znači ono što se ovdje možda može prepoznati je to da se tu vrlo kvalitetno uklapa i sama 5G tehnologija, znači zbog pokrivenosti prostora na svakom koraku i kvalitetnijeg znači upravljanja vremena. Pod 4 i 5 zanimljivo imamo, znači 4 se je deklarirano, znači elektromagnetsko zračenje, razni oblici. I pod brojem 5, ono što je zanimljivo, imamo zrakoplove. Znači, i zrakoplovi su uključeni u tu cijelu priču. Kako? Pa, evo, vidjet ćemo malo kasnije. Znači, ovako izgledaju 2 primjera elektromagnetskih sustava vezano uz upravljanje, znači uz utjecaj na atmosferu. Ono što mi, vrlo često, možda ne svakodnevno, ali vrlo često možemo vidjeti u našem okruženju. Ovo su autentične fotografije iz našeg okruženja. Znači, ova prva fotografija je nešto što je, ajmo reći, u prirodnim uvjetima zrakoplov koji ostavlja trag. Međutim, tu imamo još štošta. Znači, pogledajte ovu mrežu, znači, snimljeno prije 2 godine iznad Zagreba. Bila je ovakva mreža ovih tragova, znači, ostala s kojim crvljen svihom, znači, svrhovni cilj. Znači, teško je reći da su to komercijalni neki letovi. I ovo dalje, treća slika je znači isto ulovljena u nekom trenutku zaprašivanja atmosfere praktično i četvrto je izmaglica koja ostaje, znači koja se opet često može vidjeti u našem okruženju. Ispričavam se. Znači, sada imamo jednu situaciju od prije nešto više od godinu dana, 31. listopada, to je bilo uoči blagdana Svih svetih, na večer, bila je znači noć punog mjeseca i sada ovdje vidimo ove tragove. Znači, ono što se uživo moglo još i bolje prepoznati, radilo se o zaprašivanju atmosfere. Sljedećega jutra snimljena fotografija, znači moglo se vidjeti da se jedna ovako prašina, nešto kao da se spušta s neba u principu i nešto malo kasnije moglo se vidjeti da se navukla magla. Ono što treba znati, prisjetimo se, ta magla je trajala gotovo 2 do 3 mjeseca, uz minimalne prekide, znači živjeli smo u magli ovih čestica. To smo udisali, znači nismo imali sunca, evo to je znači šta se moglo dogoditi. Znači bila je dugotrajna magla, radi se o sitnim česticama koje smo praktično primorani udisati. Nedostatak sunca je bio, znači sunce znamo da stvaranje vitamina D ovisi o suncu. Kako to utječe na imunitet isto znamo negativno, opterećujuće, a znamo da su sve ovo neki parametri znači koji u principu, znači imunitet i sve skupa može imati određene konsekvence i na ovu situaciju s COVID-om. Epilog otprilike kakav bi bio, pa puno toga, znači evo od respiratornih, kardiovaskularnih problema, maligne bolesti, bolesti zglobnog koštanog sustava, bolesti živčanog sustava, psihološki i psihijatrijski problemi. Sve to su problemi koji su prepoznati, znači da se događaju i da su, stalno nam se priča da su u konstantnom porastu. Evo, pred sam kraj, zapravo, podsjetimo se što piše u našem Ustavu. Kaže da, eto, svatko ima pravo na zdrav život, da je država ta koja bi nam trebala tu, evo, to osigurati i da mi isto tako, svatko od nas je dužan, znači misliti da damo svoj doprinos da tako i bude. Eto, toliko od mene, hvala vam. Za govornicom je svima poznata i vrlo rado viđena Josipa Jurićev Sudac, magistra, jel se kaže magistra, medicinske biokemije, diplomirala na Farmaceutsko-biokemijskom fakultetu u Zagrebu, angažirana oko ekološke i zdravstvene problematike zbog posebnog interesa za praćenje utjecaja raznih okolišnih čimbenika na ljudsko zdravlje.
Niz proteklih godina aktivno sudjeluje u javnim raspravama, tribinama, predavanjima, javnim nastupima u medijima te piše članke s navedenom tematikom. S uvjerenjem da razvoj društva može i mora biti takav da se traže rješenja koja će poboljšati kvalitetu života sadašnjim generacijama bez oduzimanja prava na zdrav život budućim generacijama. Pozdravimo Josipu Juričev-Sudac. Bravo! Dobar dan svima. Ja obično govorim o zdravstvenim aspektima utjecaja raznih čimbenika na ljudsko zdravlje. Nažalost, toga ima i previše. A posebno ovo područje elektromagnetskog zračenja i bežične komunikacije danas je u žiži interesa javnosti. Iako smo zakinuti za informacije u javnim medijima. Srećom bilo je nekoliko emisija u sklopu Eko-zone na Hrvatskoj radioteleviziji, međutim ništa se detaljnije nije o tome govorilo, znači nema nikakvih rasprava, nema uključivanja nadležnih institucija koje su zapravo odgovorne za sve ovo što se događa i za prešućivanje najbitnijih činjenica, a to je da smo izloženi prevelikoj količini elektromagnetskog zračenja već 10-ak godina, a kako se planira i kako se uvodi 5G mreža, zapravo ta količina elektromagnetskog zračenja će biti puno veća. Što možemo učiniti i što kao obični građani možemo se informirati? Informacija ima u ogromnoj količini, samo treba znati zapravo gdje se može doći. Imamo Hrvatsku udrugu za elektromagnetsko zračenje u Zagrebu koja pokriva čitavo područje Hrvatske i tamo ima jako puno informacija gdje možete naći stručne reference, znanstvene reference i jako dobro se informirati. Još na stranicama udruge Eko Zagreb postoji jedan vrlo stručan i informativan članak gdje možete doći do zaista ciljanih informacija i ja vam preporučujem da to pogledate. Što se događa na široj znanstvenoj razini? Možda možemo zaključiti da niti nema znanstvenih dokaza da elektromagnetsko zračenje i ovo neionizirajuće zračenje koje se odnosi na bežičnu telefoniju može se zaključiti da baš nije štetno. Međutim, postoje deseci tisuća recenziranih znanstvenih radova koji zapravo govore vrlo precizno o utjecaju elektromagnetskog zračenja na ljudsko zdravlje, ali ne samo na ljudsko zdravlje, nego na čitav živi svijet, što znači na divlje životinje, pa čak i na domaće životinje, na stabla, na insekte i sve to ću kasnije malo spomenuti. Postoji velika skupina znanstvenika koji već godinama intenzivno rade i upozoravaju na opasnost. Međutim, postoji jedna mala skupina znanstvenika koji tvrde da nema nikakve opasnosti, da ništa nije dokazano, što međutim to nije točno. Radi se zapravo o jednom velikom sukobu interesa gdje određena industrija financira njihovo istraživanje i oni nam zapravo serviraju vrlo površne informacije i proglašavaju radove, znanstvene radove koji se rade nekoliko godina, u koje je uloženo i 30 milijuna dolara, kao što je rad znanstveni jednog instituta u Americi, međutim toksikološki institut, međutim regulatorne agencije to sve jednostavno osporavaju, tako da profesor Martin Pal napisao jednu knjigu i ona je dostupna u e-obliku na internetu. Ja ću spomenuti najvažnije stvari na koje on upozorava. On kaže, zapravo u toj knjizi je jedan veliki dio posvetio upravo sukobu interesa, gdje imamo zapravo vrlo moćne financijere koji na neki način utječu na zaključke tih studija, tako da imamo ovu situaciju koju imamo, da nam se 5G mreža zapravo uvodi kao suvremeno dostignuće bez kojega ne možemo, što uopće nije točno. Iako smo mi danas navikli na internet i ne možemo više život zamisliti bez interneta, razmjena informacija putem interneta je najbolja žičanim putem i optičkim vlaknima. Međutim, to je za telekom industriju skuplja varijanta, a radi Internet of Things, odnosno radi povezivanja, bežičnog povezivanja raznih stvari, uređaja, automobila i svega drugoga, zapravo forsira se ova bežična tehnologija
koja uopće nema interesa za samog čovjeka. Kad se na velikim svjetskim konferencijama pita ljude koji predstavljaju razvoj 5G mreže, koji je to interes za čovjeka, oni kažu pa eto, nije direktno za čovjeka, ali je za proizvodnju raznih uređaja. Postoji veliki broj industrija, radnika koji su zaposleni u tom. Znači mi zapravo imamo tu čitavu stranu industrije koja želi prodavati svoje uređaje koji moraju biti bežično povezani, a istovremeno zakinuti smo za internetsko povezivanje koje je najsigurnije i najbolje putem kabelske mreže, putem optičkih kabela. To je i sigurnija u svakom smislu, znači nema jednostavno tog štetnog utjecaja na čovjeka, na okoliš, a istovremeno zapravo imamo situaciju da je ona već nama dostupna, mi imamo već žičane kabele. Znači trebalo bi iskoristiti ono što imamo, a ne ulagati ogromnu količinu novca u nešto što je u konačnici štetno za nas. Na kraju krajeva ne primjenjuje se niti načelo opreznosti. Načelo opreznosti se trebalo bi uvijek primjenjivati kad postoji jedna znanstvena nesigurnost koja upravo postoji i spomenula sam 1000 znanstvenika, a ovdje nisam posebno nikakvu prezentaciju radila, ali ove dvije slike govore koje će tu biti za mene, znači o apelima znanstvenika i to vrlo ozbiljnim apelima znanstvenika koji već od 2015. godine se upućuju Ujedinjenim narodima, Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, Europskom parlamentu, svim nadležnim institucijama. Znači, radi se o znanstvenicima koji su potpisali apele, a koji se bave direktno znanstvenim istraživanjem utjecaja elektromagnetskog zračenja na ljudsko zdravlje. Ja bih molila ovu drugu sliku gdje je pčela. Dakle, ovo je apel koji su potpisali ne samo znanstvenici kao onaj malo prije, nego to su potpisali i znanstvenici, i liječnici, svi ljudi koji su zapravo zainteresirani, zdravstveni djelatnici iz čitavog svijeta. Znači, radi se o nekoliko stotina tisuća potpisa gdje se moli nadležne institucije da se zaustavi provođenje i uvođenje 5G mreže. Zbog čega je uvođenje 5G mreže vrlo opasno? Dakle, naći ćete u knjizi profesora doktora Martina Pala, američkog sveučilišnog profesora, medicinskog biokemičara, koji je praktički svoj znanstveni vijek, život posvetio upravo utjecaju neionizirajućeg elektromagnetskog zračenja na ljudsko zdravlje. I on u svojoj knjizi govori o najvažnijim stvarima. Dakle, ono što nam institucije govore to je da smo mi zapravo sigurni da imamo dozvoljene razine zračenja koje ne štete ljudskom zdravlju. Međutim, to je jednostavno netočno jer oni su se samo osvrnuli u tim svojim razinama zračenja na toplinske učinke. Dakle, toplinski učinak je vrlo ga je lako registrirati, gledali su samo povećanje temperature ljudskog organizma za 1 stupanj, međutim ljudska organizma nije jedna obična vreća napunjena raznoraznim tekućinama i elektrolitima, nego je vrlo složen organizam gdje imamo razne druge utjecaje, a to je dakle, postoje netoplinski učinci izlaganja elektromagnetskom zračenju. To su zapravo razni biološki učinci, ja ću sad nabrojiti neke, to su neurološki i neuropsihijatrijski učinci. Zatim reproduktivni učinci nekoliko vrsta, to se odnosi posebno na mušku plodnost, ali i na plodnost žena i posebno na održavanje trudnoće, znači povećani su brojevi abortusa spontanih. Zatim pojačan oksidativni stres radi oštećenja slobodnim radikalima. Povećana apoptoza stanica, to je u stvari programirana smrt stanica i ako je povećana, znači da zapravo imamo štetni utjecaj na ljudski organizam i pojavu bolesti. Zatim promjene u funkciji hormona i to promjene svih hormonalnih sustava. Zatim napadi na dezoksiribonukleinsku kiselinu DNK naših stanica.
izazivanje raka i po život opasnih srčanih posljedica. Zatim imamo jedan jako važan znanstveni podatak, a to je da elektromagnetsko zračenje utječe na senzore napona, naponske senzore kalcija koji se nalaze na membranama stanica i koji zapravo kontroliraju pravilan ulaz i pravilnu koncentraciju kalcija unutar naših stanica. Profesor dr. Martin Pall, zapravo to je njegovo područje, to su njegovi radovi, smatra da svi ovi biološki učinci zapravo i nastaju radi toga što se stvara poremećena intracelularna koncentracija kalcija, znači inače elektroliti u našem ljudskom organizmu moraju biti tako izbalansirani da ne smije biti više od onoga što je optimalno, što je dopušteno i jednostavno postoji različita razina recimo elektrolita unutar stanice i u vanstaničnoj tekućini. Tako da kod kalcija zapravo vrlo mala razina zračenja može izazvati taj poremećaj. To je jako važno i kod odraslih, a posebno i kod djece. Zatim on ističe i da bežični komunikacijski uređaji komuniciraju modulirajućim pulsacijama, a što su pametniji to više pulsiraju i stoga će biti opasniji. Tako da to što se nama nudi marketinški da su pametni uređaji, pametne kuće, pametna očitavanja brojila, zapravo nama ne ide ništa u prilog. Sve to ide na štetu ljudskog zdravlja, a i okoliša. Zatim u jednom poglavlju on zapravo posebno govori o tome da su ti netoplinski učinci, dakle toplinski su na neki način priznati, a da su ovi netoplinski učinci kumulativni, što znači da se zbrajaju tijekom našeg života, tako da dulja vremenska izloženost određenom tipu elektromagnetskog zračenja proizvodi progresivno teže učinke. Zatim u jednom poglavlju govori, dakle ja govorim o toj e-knjizi od profesora doktora Martina Palla, premda ima i drugih znanstvenika, koji govori zapravo zašto su djeca puno podložnija učincima elektromagnetskog zračenja nego odrasli. Sad nemamo vremena dovoljno o tome razglabati. Zatim u 5. i 6. poglavlju on zapravo govori o korupciji u znanosti. Govori o tome da zapravo mi nemamo institucije koje će uvažavati sve ovo što je znanstveno dokazano, upravo zato što taj novac omogućava veliki broj lobista i usmjerava jednostavno naše institucije na krive i površne zaključke, nema javne rasprave, nema nikakvog sučeljavanja. Dakle, nekoliko emisija ove ekozone ne mogu riješiti problem neionizirajućeg elektromagnetskog zračenja. Tim više što u cijelom svijetu je problem, znači nije samo u Hrvatskoj. Zatim, znači, to sam već rekla da je žičana komunikacija neusporedivo bolja i sigurnija i da treba o njoj govoriti više. Ovaj međunarodni apel zaustavite 5G na zemlji i svemiru, znači čuli smo malo prije, zapravo radi se o bežičnoj tehnologiji gdje imamo komunikaciju između tih desetaka tisuća satelita, pogotovo njihov broj će se povećavati i ovih baznih stanica koje su svud oko nas, one niču kao gljive poslije kiše, jednostavno mi se ujutro probudimo i vidimo baznu stanicu preko puta ili po najvećoj ljetnoj vrućini kad nikog nema vani, nikne bazna stanica. Uglavnom nemoćni smo, nemamo se kome žaliti, naš glas se jednostavno ne uvažava. Znači u Italiji postoji negdje oko 600 općina koje su izglasale moratorij na uvođenje 5G mreže. U Francuskoj imamo 60-ak gradonačelnika koji traže moratorij. U Hrvatskoj nažalost imamo samo Biograd i Hvar. I to je nešto, ali eto, ljudi premalo znaju o riziku, o svemu tome što se događa. Dakle, ja sam malo prije nabrojila štetni utjecaj na ljudsko zdravlje. Međutim, mi imamo štetni utjecaje na čitav živi svijet, na mrave, ptice, šume, žabe, mušice, pčele, insekte, razne sisavce, miševe, biljke, štakore, drveće, pa čak i na bakterije.
RF zračenje je općenito, znači nećemo samo govoriti o štetnom utjecaju 5G mreže, nego jednostavno 2G mreža, 3G i 4G, to je u stvari generacija, znači 2G to znači druga generacija, 3G znači treća generacija. Znači sve te mreže paralelno egzistiraju, tako da ćemo sad dobiti neusporedivo veću količinu sa uvođenjem 5G mreže, neusporedivo veću količinu zračenja nego što smo prije imali, a još treba naglasiti da s obzirom da se stalno govori o održivom razvoju, energetskoj učinkovitosti, treba znati da ta infrastruktura bežične tehnologije koristi ogromnu količinu energije. Znači tu postoji tako jedan licemjeran odnos, licemjerno ponašanje i zapravo skrivanje najvažnijih informacija. Ako se planovi telekomunikacijske industrije za 5G ostvare, nitko, niti jedna životinja, ptica, kukac, ni biljka na zemlji neće moći izbjeći izloženost 24 sata dnevno, 365 dana godišnje na razinama RF zračenja koje su dopuštena, a one su ogromne, previsoke. Desetke do 100.000 puta većih od danas postojećih, dakle imat ćemo kod uvođenja 5G mreže. Bez ikakve mogućnosti bijega bilo kamo na planeti, ovi 5G planovi prijete nepopravljivim utjecajima na ljude te trajnim oštećenjem svih ekosustava Zemlje. Zbog kratkoće vremena to je sve, ali područje je ogromno, možete doći do informacija na internetu i budite uporni i saznajte što više. Hvala! Sljedeći govornik nam je Božidar Kemić, magistar fizike, diplomirao je teorijsku fiziku na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Zagrebu i na institutu Ruđer Bošković. Član je Hrvatskog astronomskog društva i popularizator astronomije, astrofizike i kozmologije u suradnji sa Zagrebačkom zvjezdarnicom. Neovisni istraživač, popularizator znanosti, konzultant iz područja znanosti i tehnologije, održao je niz javnih predavanja iz znanosti i rubnih područja znanosti. Gostovao na državnoj televiziji kao komentator o pitanjima naprednih vojnih tehnologija i njihove zloupotrebe. Bavi se naprednim znanstvenim konceptima i istraživanjima koja proširuju našu sliku svijeta. Zauzima se za odgovornost u odnosu prema planetarnoj biosferi, prema novoj integriranoj paradigmi u znanosti, tehnologiji, ekonomiji, medicini, kozmologiji i antropologiji. Molim vas, poželimo dobrodošlicu Božidaru Kemiću. Svima zahvaljujem što ste se okupili, evo da podijelimo ove važne informacije koje zapravo život znači u budućnosti koja je pred nama. Evo, kao što vidite, prvo ćemo, evo, moji prethodnici su već rekli nešto o konkretnim medicinskim implikacijama tehnologija koje nam žele uvesti i o nekakvim biološkim. Sad ćemo se osvrnuti na aspekt otpora. Znači, u čitavom svijetu očito ljudi nisu skrštenih ruku, već pokušavaju nešto učiniti da zaštite sebe i generacije koje dolaze i živi svijet koji, eto, nam je i nekakva baza života, znači biosfera. Pa konkretno znači da vidimo koji je to pokret otpora. Znači imamo u Americi imamo slučaj gdje je inicijativa, odnosno pokret Children's Health Defense, odnosno obrana zdravlja djece, odlučio tužiti Federalnu komunikacijsku agenciju FCC zbog njezine odluke da neće revidirati zastarjele smjernice o zdravlju i sigurnosti za bežične tehnologije, uključujući 5G. Američkom sudu u DC distriktu predočeno je, pazite ovo, 11.000 stranica dokaza, znači znanstvenih radova i informacija bitnih za čitav sam taj predmet, znači o štetnosti radiofrekventnih bežičnih komunikacijskih tehnologija. 13. kolovoza 2021. dakle ove godine, sada nedavno, sud je dosudio u korist CHD-a. A odluka kaže da je Federalna komunikacijska agencija propustila primiti na znanje, a kamoli odgovoriti na komentare u vezi s utjecajem radiofrekventnog zračenja na okoliš. Predmet se vraća Federalnoj komunikacijskoj agenciji da valjano objasni svoju odluku, da njezine smjernice na odgovarajući način
štite od štetnih učinaka izlaganja radiofrekventnom zračenju. Odluka suda predstavlja razotkrivanje Federalne komunikacijske agencije i agencije famozne FDA ili Agencije za hranu i lijekove kao zarobljenike korporacijskih profitera telekom industrije koji su zapostavili svoju dužnost zaštite javnog zdravlja. Dakle, ovo je jedna velika povijesna značajna pobjeda u borbi protiv ovog zla tehnološkog koje nas se sprema i koje žele uvesti, žele ugroziti naše temeljno pravo na zdrav okoliš i zdrav život. Zatim, evo, ovo je znači iz jednog prikaza, to su ti dokumenti koji su oni predočili na tih 11.000 stranica, imate ih inače, mogu se skinuti sa interneta u formi 24 PDF dokumenta. Zatim tu je evo nama bliska Europska građanska inicijativa ili ECI, koja je službeni alat koji se građani Europske unije mogu koristiti kako bi donijeli nove zakone. Nova Europska građanska inicijativa Zaustavimo 5G, ostanimo povezani ali zaštićeni, odobrena od strane Europske komisije. Prikupljanje potpisa koje će trajati točno godinu dana započinje 1. ožujka iduće godine. Ako se sakupi 1 milijun potpisa, Europska komisija i Europski parlament bit će dužni odgovoriti na naše zahtjeve. Više informacije možete saznati na dolje priloženoj adresi URL. Dakle, možete se svi uključiti u ovo što će se iduće godine započeti. Da vidimo tko je do sad uspio zaustaviti navalu 5G tehnologije. Da vidimo koje su to sredine, koji su to gradovi. Znači imamo kantoni Ženeva, Vaud, Neuchâtel u Švicarskoj su uspjeli, grad Lille u Francuskoj, imamo gradove Balčik i Mezdra u Bugarskoj, imamo Trafford, Shepton, Mallet, Towns, Devon u Ujedinjenom Kraljevstvu, ovdje isto iz Glastonburya, jedan prikaz znači, gdje je isto zaustavljeno u Britaniji. Zatim to su okruzi Clare, Roscommon, Leitrim, Wicklow, Lewis i Silgo u Irskoj. U SAD-u to su New Hampshire, vijeće okruga Hawaii, grad Farragut u Tennesseeu, gradsko vijeće Easton u Connecticutu. Ovo je na izvještaj sa Havaja, znači gdje su uspjeli to stopirati. Zatim to je Byronshire u Australiji, Papua Nova Gvineja. U Italiji 603 općina službeno su zaustavile 5G. Pazite, znači 603 općine. 3 regije odobrile su prijedloge predostrožnosti, 394 gradonačelnika izdalo je pravilnika o zaustavljanju 5G. To je značajan pomak. Grad Kalamata u Grčkoj. I znači imamo isto tako da je Zdravstveno vijeće Nizozemske objavilo izvješće o zdravlju i 5G-u u kojem se preporučuje korištenje pojasa od 26 GHz, dok se dodatno ne istraži veza između izloženosti i učestalosti karcinoma, smanjene muške plodnosti, loših ishoda trudnoće te urođenih mana. Dodatne važne inicijative su da je preko 60 izabranih dužnosnika tražilo moratorij na 5G u Francuskoj, grad Bad Wiese u Bavarskoj primijenio je načelo predostrožnosti, Talijanski savez Zaustavimo 5G dostavio 340.000 potpisa ministru zdravstva tražeći moratorij na 5G internet stvari, odnosno Internet of Things, to je ova mreža gdje žele sve te gadgete, uređaje povezati bežično, da sve bude biti lakše u smislu i nadzora, znači da se može lakše i pratiti određene stvari. Grad Brisel odgodio implementaciju 5G, pri čemu je ministrica zaštite okoliša izjavila da građani Brisela nisu pokusni kunići čije zdravlje mogu prodati za profit. Nigerijski senat naredio je saveznoj vladi da obustavi planirano raspoređivanje 5G komunikacijske mreže dok se ne istraži problem sigurnosti i zdravlja.
Sad možemo zaključiti sljedeće, a to je i poziv svima ovdje okupljenima. Znači ovaj projekt uvođenja 5G tehnologije u Republici Hrvatskoj kao strateške odrednice u sektoru telekomunikacije je neprihvatljiv. Posljedice porasta izloženosti zračenju 5G sustava na stanovništvo kada se doda postojećim mrežama mogu biti katastrofalne. Dr. Martin Paul, kojega je kolegica Josipa spomenula, sa sveučilišta u Wisconsinu, smatra da bi moglo doći do pada plodnosti u sljedećih 10 godina zbog učinka elektromagnetskih zračenja na muške reproduktivne organe koji su manje zaštićeni od mikrovalne izloženosti od ženskih reproduktivnih organa. Mediji moraju osigurati da je javnost obavještena o svim učincima radiofrekventnog elektromagnetskog zračenja, ne prezentirajući istekle i manjkave smjernice, nego prenoseći upozorenja znanstvenika koji su poduprti neovisnom recenziranom znanošću. Do sada je objavljeno najmanje 20.000 recenziranih znanstvenih radova i studija koji potvrđuju štetnost tehnologija s radiofrekventnim neionizirajućim zračenjem na ljudsko zdravlje i biosferu. Ovim događajem želimo istaknuti rastuće protivljenje 5G u širom svijeta, tražimo trenutni moratorij na 5G na čitavom teritoriju Republike Hrvatske, te apeliramo na svijest i savjest populacije izabranih dužnosnika o suludim rizicima koje ova tehnologija uključuje. Prirodne doze radiofrekventnog zračenja elektromagnetskog prije ere mobilne telefonije i radiotehnike bile su reda veličine pikovat po metru kvadratnom. Sadašnje doze premašuju iznos od 100 miliwata po metru kvadratnom, što je 100 milijardi puta više od prirodnih zračenja, dakle 11 redova veličine. Zamislite si, 100 milijardi puta su jače doze koje sada primamo kao biološki sustavi od vremena prije uvođenja ovih tehnologija, odnosno ere radiotehnike. To znači da je ljudska fiziologija danas izložena konstantnom elektromagnetskom stresu s nesagledivim posljedicama na samu genetsku strukturu ljudske vrste. Da vidimo militaristički dio čitave te priče, odnosno militarističko-korporacijski. Ovo je dokument, pregled koji je Ministarstvo obrane Amerike razradilo o korištenju elektromagnetskih zračenja u vojsci, odnosno u njihovim agendama. To je znači 10. veljače ove godine. Ovdje u sadržaju možete vidjeti šta je sve uključeno. Znači 5G komunikacije, korištenje i primjena umjetne inteligencije, tehnologije s usmjerenom energijom, oružje s usmjerenim energetskim snopovima. Znači to se koristi kao oružje, među ostalim ne samo za telekomunikaciju i brzu komunikaciju. Ovo je iz knjige generala Spaldinga koji je bio u Trumpove administraciji, koji je na široka vrata pokušao uvesti u svrhu američkih interesa 5G. Znači na teritoriji Amerike i na teritoriji zemalja koje su suradnice, odnosno nekakve strateški partneri Amerike. Sad vidimo šta je tu napisao. Znači možemo evo pročitati taj citat, znači 5G platforma nije poput 2G, 3G ili čak 4G. To nije samo mreža mobilne telefonije izgrađena za povezivanje telefonskih poziva, e-mail i tekstualne poruke. 5G je mnogo brža, izravnija i preciznija platforma koja omogućuje gotovo trenutnu komunikaciju među ljudima, između strojeva te između ljudi i strojeva. Sve što je povezano s nezaštićenom 5G mrežom bit će potencijalno oružje koje se može iskoristiti za dobivanje geopolitičkog utjecaja i kontrole. U budućnosti 5G u SAD-u tvrdi znači da je stvaranje te mreže 5G pitanje nacionalne sigurnosti za razliku od poslovnog ili tehnološkog, da je zaštita sigurnosti 5G mreže presudna za zaustavljanje kineskog utjecaja i neprijateljskih akcija. Ideja koju je on pokrenuo 2017. je bila da Sjedinjene države dijele vojni spektar s privatnom tvrtkom koja će izgraditi i održavati sigurnu 5G mrežu, a zatim iznajmiti propusnost prema maloprodajnim davateljima usluga. Da se razbije kineska dominacija na telekomunikacijskom tržištu. I znate što je bio ishod? Znači kad je ono ovo predložio u Savjetu za sigurnost nacionalnu, znači on je doslovno znači bio smijenjen. Znači doživio je pritisak moćnih američkih telekom kompanija na administraciju
nakon čega je bio smijenjen. Sad da vidimo zbog čega. Znači, krajnja svrha 5G-a je uvođenje globalističke elektronske financijske diktature. Znači, tamo gdje staje militarističko-korporacijski kompleks, Igre prijestolja nastavlja digitalno-financijski kompleks. Većina ljudi još uvijek vjeruje da je korona kriza prije svega zdravstveni problem i veliki dio njih se nada da će ova društvena, ekonomska, psihološka, zdravstvena noćna mora uskoro proći. No, grdno se varaju. Niti je pandemija koju je Svjetska zdravstvena organizacija proglasila prijetećom toliko dramatična, kako se često prikazuje službenim narativom putem mass medija, niti su političari odjednom toliko zabrinuti za zdravlje svih nas da su podredili sve ostalo toj brizi. Zapravo, pandemija se koristi za provedbu plana koji ne bi uspio bez toga. Ako mislite da se radi o jednoj teoriji zavjere, zavjerite u knjigu COVID-19 Veliki reset Klausa Schwaba, inicijatora i pokretača i voditelja Svjetskog ekonomskog foruma. Tamo se tvrdi, među ostalim, mnogi od nas se pitaju kada ćemo se vratiti u normalu. Kratak odgovor je nikad. I dalje nastavlja, svijet kakav smo poznavali u prvim mjesecima 2020. više ne postoji, raspao se u kontekstu pandemije. Pitamo se što se tu događa, u kakvom to svijetu živimo. Činjenica da dosadašnji bankarski svjetski sustav kakav je postojao oko 600 godina, da je na rubu propasti. S druge strane, u tijeku je tehnološka prekretnica koja će korijenito promijeniti svjetsku ekonomiju i uzrokovati kolaps svjetskog tržišta rada u sadašnjem obliku. Od 2008. središnje banke umjetno održavaju bankarski sustav na životu kroz stvaranje novca i smanjenje kamata, međutim, neprovjereno stvaranje novca već je stvorilo najveći dug svih vremena i ne može nastaviti zauvijek bez potpunog uništenja vrijednosti novca. Tako je odlučeno da se promijeni cjelokupni monetarni sustav i uvede digitalni novac preko središnjih banaka u kojem će država kontrolirati novčanu masu. Ali to ne bi značilo samo kraj postojećeg bankarskog sustava, već i potpunu kontrolu države nad svim financijskim transakcijama svih građana i to bi u normalnim uvjetima naišlo na znatan društveni otpor građana. Da ne bi došlo do burnih društvenih reakcija, situacija proglašavanja pandemije sa lockdownom pokazala se vrlo korisnom jer još su dramatičnije promjene s kojima se suočavamo u svijetu rada. Zbog korištenja umjetne inteligencije, robotizacije, robotizacija će dovesti do gubitka stotina milijuna radnih mjesta širom svijeta, kako u proizvodnji, tako i u uslužnom sektoru. Zaključite sami koje rješenje bi se tu pokazalo vrlo korisnim za elitu sociopata koji su sve ovo pokrenuli. Rješenje je naravno nerazdvojeno povezano sa prisilnim cijepljenjem svjetskog stanovništva, nešto s čime smo upravo sada brutalno suočeni. Oba ova procesa, ukidanje prijašnjeg bankarskog sustava i prelazak na novi svijet rada, već su u tijeku. To potvrđuje sam Schwab kad kaže da posljedice pandemije su usporedive sa posljedicama svjetskog rata i mogućnosti za promjene i rezultirajući novi poredak sada su neograničene. Znači, da zaključimo, da ne duljim, znači, ovdje se očito radi o jednoj velikoj manipulaciji svjetskih razmjera i pitamo se na kraju kakve veze ovo ima sa 5G. Zašto se toliko trude uvesti globalnu 5G infrastrukturu u eri proglašene pandemije? Zato jer im je ta infrastruktura nužna za ostvarenje spomenutog nadzora i digitalnog novca s obzirom na brzinu 5G tehnologije i premrežavanje svega živog s internetom stvari. Sad vas pitam, hoće li hrvatski velikani biti globalistički bankari stacionirani na trgu hrvatskih velikana ili ćete otvoriti mogućnost jednom novom humanijem svijetu dostojnom vas i vaše djece? Na vama je da se probudite i odlučite. Evo, ovo vam je tlocrt, odnosno slika iz ptičje perspektive Hrvatske banke narodne na trgu hrvatskih velikana. Pa zaključite koja je poruka, ko su hrvatski velikani u njihovoj agendi. Da li ćete to dopustiti? Više o širem aspektu čitave ove problematike u svim aspektima možete pogledati na tematskom skupu koji je održan 11. rujna pod nazivom Tehnosfera protiv biosfere na URL adresi koja je gore navedena, biosferitas.com. Eto, zahvaljujem. Zahvaljujem i svako dobro. Na ovom poučnom, detaljnom, znanstvenom, a opet i širokom gledanju na ovu situaciju u kojoj smo se našli. Zahvaljujem još jednom policiji koja je uz nas, koja nas čuva. Zahvaljujem i gradu
na suradnji, na susretljivosti. Mi ovo ne bi mogli bez grada Zagreba i bez naše policije. Od srca vam hvala. Potaknuti jučerašnjim mjerama, proglašenim mjerama, moramo odreagirati i reći što o njima mislimo. One su nezakonite i neustavne. Tijelo koje ih donosi služi kao vladino žrtveni jarac, da se naše emocije ne bi sručile na vladu, nego na njih i da vlada opet može dobiti izbore. K tome, covid ausweisi, treba reći da su van pameti jer se već u praksi pokazalo da i cijepljeni mogu oboliti i da mogu širiti infekciju. Dakle, nemaju smisla. Naša medicinska skrb nije administrativna formalnost niti neki globalistički hir. Naša medicinska skrb koju mi desetljećima plaćamo je bitno i esencijalno briga o ljudima, o nama i našim dragima. Ako nam ministar to ne može omogućiti, neka ode. Želimo reći na kraju da smo se okupili u kakvom god broju, ima nas i puno više nego što nas je tu, i da po ovom dizajnu mi živimo na prelijepoj planeti i da smo prekrasna bića. Svi ovi paraziti što su se nad nas okomili su se zapravo okomili jer smo mi ta prekrasna bića. Kad nosimo svjetlo u svojim srcima, nosimo svjetlo kreacije i sposobnost kreacije. I kad povežemo ta mala svjetla, mi zajedno postajemo veliko svjetlo. To veliko svjetlo tjera tamu. Zato povežite se danas isto ovdje, upoznajte neke nove ljude, obogatite sebe tako da date nešto njima. Mi smo svi u ovome zajedno i trebamo držati svjetlo kroz cijelu ovu zimu koja se nagovješta, u kojoj se nećemo moći okupljati, ali moći ćemo gledati snimke na internetu, pa evo tako se i podsjetiti ovoga. Onaj tko želi uzeti besplatne letke za 5G, može to za daljnje proučavanje 5G, oni će biti na pozornici. Stavit ćemo jednu malu škrabicu ako želite dati prilog za ovu našu tehničku opremu. Također danas je predzadnji dan za potpisivanje referenduma da kuna uđe u Ustav kao naše pravo. Evo, tu ćete isto moći potpisati. I želim vam se samo zahvaliti od srca što ste izdvojili 1 sat za ovu temu, što ste se okupili ovdje i bili tu s nama na jedan dostojanstveni i miran način. Hvala svima, do sljedeće prilike.